Tek već počeo, ajmo malo pričati o CO2. Danas kad se kaže CO2, svi smatraju da je to jedan jako opasan plin, zato jer misle da je globalno zatopljenje. CO2 je nešto kao zrak i voda u toj kategoriji. Zrak, voda, CO2. To je plin koji je bezbojan, neotrovan, esencijalan za život. Pomanjkanje CO2 u tijelu ti stvara ozbiljne zdravstvene probleme. CO2 se nalazi u svim našim tekućinama i tkivima. I sve u svemu, riječ je o jednom u stvari plinu kojeg bi svakako danas trebalo više. Zato jer on, još sam jednu stvar htio reći, dakle, treba pratiti najnovije stvari koje dolaze, one zapravo jesu po medijima, ali nisu u onom redigiranom obliku gdje dođu ono kroz glavne dnevne novine do tebe. Ali ako ti pratiš istraživanja NASA zadnjih godina, ne da CO2 je plin koji utječe na zagrijavanje, nego je on plin koji uz NO, znači dušični oksid, pomaže hlađenju zemlje. Znači, gore u termosferi, kad dolazi puno topline sa sunca, CO2 i NO odbijaju skoro 95% viška topline, znači oni reguliraju klimu u smjeru hlađenja, a ne samo topline. Zapravo, u smjeru topline i zagrijavanja staklenika je CO2 potpuno marginalan. Jer evo, ljudi zaboravljaju, pogotovo čak i evo, imam sam neke prijatelje onako obrazovane u tom smislu, održivog razvoja i tako, pa sam pitao koji je najveći plin staklenika u atmosferi. Sad su oni znali da to kao neki trik, kao nije CO2, a metan. Vodena para. I to se može toliko jednostavno matematički izraziti da svaki čovjek može vidjeti kako je to jednostavno potpuno nemoguće. Znači, kao prvo, evo krenemo od nekoliko brojki. U atmosferi vodene pare ima 30.000 dijelova na milijun. Usporedimo to sa 395 dijelova na milijun koliko ima CO2. Znači, to je 100 puta manje. Znači, vodene pare ima 100 puta više od CO2. S druge strane, vodena para apsorbira toplinu na cijelom svom frekventnom spektru, dok CO2 to radi u nekim pojasima od 14 do 16 mikrona i 4,2 mikrona, znači njegova apsorptivna sposobnost u toj kategoriji je puno manja od vode. To znači da je glavni staklenički plin voda i imaš obično u atmosferi imaš oko 1% CO2, 95% vodene pare i ostalo su još neki plinovi. To znači da taj 1% od cijele atmosfere, ukupnog CO2, koji inače iznosi ono nekakvih 90 gigatona koji stalno kruže od ekvatora gdje se zagrijavaju pa se opet apsorbiraju u sjevernim dužinama, da je u stvari čini užasno mali dio ukupnog plinova atmosferi koji se može opisivati kao plinove staklenika. I ne samo to, koliko je čovjekov doprinos na taj 1%? Samo 4%. Znači, čovjek pridonosi svjetskom CO2 sa 4% od 1% atmosfere. I evo u ovoj knjizi, a također mogu ljudi to pogledati i u emisiji, gdje je gostovao čovjek iz Norveške akademije znanosti ili Kraljevskog instituta, ne sjećam se više, Fred Goldberg, on je objašnjavao, kako je svojedobno pitao ministricu okoliša, rekao je, gledajte, ostalo, napričetno znam da je ovako rekao, da li vi mislite da mi možemo utjecati na globalno zatopljenje time što ćemo smanjiti za, kak se zove, ne znam, neki mali dijelić, 50 milijuna tona CO2 koliko Norveška luči godišnje, s obzirom da ljudi sami disanjem izluče 3500 milijuna tona CO2. To je podatak koji je zapravo jako dobar i ja ću se sad biti slobodan otvoriti knjigu ne zbog toga što ne pamtim brojke, pamtim ih dobro, ovdje baš nema svjetla, nego zbog toga da ih mogu točno pročitati da ne bi, kako bi se reklo, dezinformirao javnost. To se inače sve brojke koje dolaze od vrhunskih svjetskih stručnjaka. Ja mislim da već dezinformiram, zato se ne treba zbojati. Pa, kak se zove, pa da ti se uvelim, ja se javnost niti bojim, niti ne bojim. Ona me ostavlja indiferent. Neki javnost radi šta hoće. Dobro. Evo, sad ću ovako to pokazati, evo, dakle. Dakle, on je sreo ministricu okoliša i rekao je da Švedska emitira 50 milijuna tona ugljičnog dioksida sa prijevozom, grijanjem kuća, sa svime. A ljudi koji žive na zemlji izdišu 3500 milijuna. Znači, mi izdišemo 3500 milijuna, a Norveška ukupno emitira 50 milijuna. I on je nju pitao, zar mislite da ćemo mi utjecati na globalno zatopljenje ako smanjimo jedan mali postotak od tih 50 milijuna, a pritom recimo uništimo industriju velikih automobila i tako dalje. Znači, taj CO2 kao prvo nikad nije bio nikakav problem. Uopće nije, ne samo to. Što se kroz povijest pokazivalo? U zadnjih milijun godina ti možeš vidjeti kako razina CO2 konstantno pada, zato jer se on apsorbira, vapnenačke stijene, ga apsorbiraju i tako dalje. I onda se dogodilo sljedeće. On je tako padao i negdje u 19. stoljeću je došao do 290 dijelova na milijun. I od tada je u tijekom 20. stoljeća doista rasao i popeo se na sadašnjih oko 395 dijelova na milijun. Pazi, to je sve vrlo malo, jer biljke trebaju najmanje 220 dijelova na milijun da bi mogle
obavljati fotosintezu. Znači, to je ta jedna skoro, ajmo reći, donja granica, čovjek bi razuman rekao treba nam više CO2, ali ne možemo ga mi ni stvoriti. Da sve, da spalimo svu naftu na svijetu, ne možemo ništa to učiniti, pazi, ništa, a kamoli zagrijavanje. I sad šta se dogodilo? Kako je to padalo? To se dogodilo tijekom 20. stoljeća. Ti si imao u stvari jedno razdoblje sunčeve aktivnosti koje je išlo sve više i više. I ona je prestala početkom 21. stoljeća, zato nas sad očekuje zahlađenje. Moram još jednu stvar reći. Klimatski elementi koji određuju globalno zahlađenje i zatopljenje, ima ih više. Nije samo jedan. Ali ipak je zanimljivo da se u svim klimatskim modelima sunčeve, energiju sa sunca uzima kao konstantu. Što je jedan od znanstvenika citiranih rekao da je to nevjerojatno da se u modelima to uzima kao konstanta. I najrađe se uopće ne govori o suncu. Da, a sunčeve pjege varijeli ipak. Sad ću doći do tih sunčevih pjega. Ima još jedna stvar koju bi čovjek imao u vidu, da se malo zadrži na brojkama. Mi mislimo da je sunce nekakva tamo onako topla kugla, pa sam sad rekao još nema neke veze s toplinom na zemlji, nego ovaj auto koji ispušta CO2 ima. Međutim, imajmo u vidu da sunce predstavlja 99,86 ukupne materije sunčevog sustava. Znači, sva materija sunčevog sustava je 99,86 sunce, a ovih ostalih 1,4 otpada na sve drugo, Jupiter, Saturn, Merkur, Venera, Zemlja, Astor i sve drugo. Znači, pričamo o ogromnoj energetskoj, znači skoro da možemo naš sunčev sustav izjednačiti. Naše ove planete su kao mrvice prašine oko jednog divovskog sunca. Utjecaj sunca na Zemlju. I sad šta zbe, on ima svoje cikluse. Ti ciklusi su raznoliki. S jedne strane imaš 200-godišnje cikluse, s druge strane imaš ove 11-godišnje pjega. I evo, što se sad događa? Ti ciklusi se zovu porednim brojevima, ciklus 24, ciklus... Sad smo recimo na prelazu iz ciklusa 24 u ciklus 25. Što se sad dogodilo? Kak se zove, s obzirom da se sunčeve pjege prate već jedno... Prve, kad smo radili serijal Jeza sunca, snimali smo i prve crteže sunčevih pjega u Engleskoj. Znači, prvi ljudi koji su to gledali su još bili, to radili prije 7-8 stoljeća. Međutim, i sad na temelju njih ti možeš nešto možda rekonstruirati. Oni su nagledali koliko su mogli vidjeti s nekakvim stakalcem. Međutim, ono od kad se malo zbiljnije motri sve to skupa, je negdje 18. 19. stoljeća kad se to aktivnije počelo gledati. I što se događalo? Znači, u vrijeme kada je bilo malo sunčevih pjega, u to isto vrijeme se događalo da je na sunci, na zemlji vlada, ajmo reći tako su to nazvali malo ledeno doba. Znači, postoji korelacija. Da li sad to uzrok ili posljedica, ja bi zdravo razumski rekao da je logično. Ono, bijege pokazuju da je aktivnost veća, ako ih nema je manja, sunce se hladi. I mi smo recimo imali, kako se zove, u 10. stoljeću globalno zatopljenje, a nije bilo ljudi da luče tvornice ni ništa, srednjovjekovno globalno zatopljenje, koje je bilo jako dobro za rast ljudi, civilizacije, hrane, možeš misliti, toplo je, fino je, ugodno je i sve to, hrana raste. 17. 18. 19. stoljeće, došlo je do zahlađenja. Maunderov minimum, Daltonov minimum, sad postoje tu razne imena znanstvenika koji su proučavali to razdoblje, koje je imalo svoj vrhunac od 1790. do 1820. Kad je bilo toliko hladno, da je 1816. bila proglašena godinom bez ljeta. U isto to vrijeme sunčevih pjega skoro da nije bilo i još ih je bilo najmanje početkom, u ciklusu 14. početkom 20. stoljeća. Nakon toga cijelo 20. stoljeće bilo ih je puno. E. Sad ih opet ima izuzetno malo. U ciklusu 24 recimo si imao od 365 dana u godini, samo 265 dana nije bilo pljega, znači 70% dana nije bilo pljega uopće. Tih 11 godina imaju također svoj minimum i maksimum. Ovaj zadnji maksimum koji je bio su nazvali minimalni maksimum, jer je na maksimumu od tih 11 godina sunčevih pjega bilo tek 50 pjega. I zato je jedan citirani ruski znanstvenik, neće šef odjela za svemirske istraživanje u Rusiji, davno rekao da prema 200-godišnjem ciklusu, on je rekao 2006 ovako, između 13. i 15. ćemo ući u globalno zahlađenje koje će trajati sve do negdje 2041. kada ćemo biti najdublja točka. To je taj veliki ciklus. Ali, unutar tih velikih ciklusa postoji manji ciklusi. Recimo, jedan od važnih razloga zbog čega se danas može govoriti da je 90-ih bilo globalno zatopljenje, nije zbog toga što je neko lučio puno CO2, nego zbog toga što postoji u Tihom oceanu jedna pacifička struja, zove se pacifička dekadna oscilacija. I ona svakih 30 godina promijeni smjer. I što se događa? Kada ona ide u jednom smjeru, a recimo od 47. do 77. se vrtila u jednom smjeru, tada je hladna voda kroz Beringov prolaz dolazila u Arktik. Kada je 77. ta struja promijenila smjer, onda više hladna voda nije dolazila u Arktik. I što se počelo događati? Tada je topla voda počela dolaziti. I što se počelo događati? Led se počeo topiti, jer moramo znati da toplina zraka ne topi led, Bog zna kako, ali topla voda ga topi itekako.
I ona je tako dolazila. Kada je 2008. se ona opet okrenula, u roku od godine dvije je led počeo rast za metar, dva, tri. Tu imaš priču o poznatom ledolomcu Odinu, koji je ono usred Arktiku ljeto ostao zaglavljen u ledu, spašavao ono, ili veli idemo istraživati pol, utjecaj globalnog zatopljenja na polovima i ostane zaglavljen u ledu jer nije uspio doći do tamo, kao najjači brod za to. Znači, to je taj jedan mali ciklus koji mi također možemo vidjeti da je 2008. prestao. Znači, 2008. je ta struja krenula u smjeru 30 godina zahlađenja. To je jedan faktor. Drugi faktor je, kad je Sunce oko 2001. ušlo u slabiji rad, generalno ovaj 200 godina, znači to je drugi faktor zašto idemo zahlađenje. Treći faktor je što unutar tih većih ciklusa postoje manji ciklusi sunčevih pjega, unutar tih sunčevih pjega, što je normalno, zato su oni dio većeg ciklusa, sad ima ekstremno malo pjega. I da sad pustim sve ove brojke ovog svi koji gledaju, sad će mi se prevrtiti u glavi zbog tih brojki. Ali evo što sam ja kao mali seljo primijetio, ovako živeći tu ispod neba. Primijetio sam u zadnjih par godina da svake godine, kao prvo, je užasno hladno. Čim sunce ljeti zađe, odmah je hladno za ruke. Ja se sjećam prije da dovoljno dugo živim, da znam šta je vrućina. I vidim me ono, pričam, imam svoje dnevničke bilješke, pa vidim 2009. 36. u jakni Zakopčana koju sam prezimio na biciklu po gradu. Svake godine je zapravo užasno dugo, užasno hladno. 4. 5. 6. ono. Pazi, prošle godine... To sam ja primijetio. Prošle godine smo imali snježnu mećiju, pazi, nakon onog potresa. Ja se probudim dva dana, to je znači kraj ožujka. To je ne, ba, ja sam skužio da 15.6. je zima, praktički si pol nekakoj svaki treći dan jakni, ili izađeš van u grad, znači ne idem bez kišobrana više, ono, ko ono, ko Englezi, ko neko na otoku, i onda, ono, kako se kaže, nakon gospe, jel, kod nas, ono, 15.8. To se promijenilo, ja sam pazio, ali evo recimo da kažem prvo ovo, znači sa ovim snijegom. Prošle godine sam ja gledao snježnu mećavu, vodoravni vjetar je šibao olujni, koji je zasuo cijeli Zagreb, mislim on je bio pod snijegom sigurno nekoliko sati ujutro, dok ipak to što je činjenica da je kraj ožujka, pa je ipak se topilo. I ti vidiš cijelo, ja sam ovdje napunio tri strane, kako se zove, vijestima iz cijelog svijeta u zadnjih par godina, kad neko veli globalno zatopljenje. I kad ti vidiš, evo ja ću sad samo, neću mislim čitati sad sve te naslove, slobodno ti dalje, ali zato ne mogu ja naravno sad zapamtiti na sve te vijesti. A ovdje u ovom, kako se zove, evo sad pazi ovo. Dakle, pričamo o globalnom zatopljenju koje se zbiva. Evo malo vijesti. Dakle, onda vidimo. Kako se zove, ne znam otkud, ja bih volio bi sad, ja kad to čitam, volio bi najređe svima to prenijeti, zato jer ima tu toliko tih sitnih cveba, ali ih moraš staviti na hrvu, pa ću samo uzeti naslove iz novina. Ne? Znači, evo, u studenom 2019. Dakle, ovo su sve stvari koje sam uzeo iz svih svjetskih medija. Ne ono kad ti veli mainstream IPCC je rekao. Znači, a ljudi pišu zapravo istinu, nije da podataka nema. Samo narativ se ne obazira na podatke, kao i sad u ostalom, kak se zove. Znači, svijet obara rekorde u hladnoći. U SAD-u više od 100 rekorda srušeno na području američke države Alabame, pa i drugdje. Kak se zove, rekordna najniža temperatura od 1911. German Herald, 2013. Njemački meteorolozi kažu da je početak 2013. najhladniji u 208 godina. Japan, rekordne padaline u sjevernom Japanu srušile rekord star 47 godina. Meksiko, početkom prosinca, pazi to su tropski krajevi, tu nema snijega nikad. Meksičke vlasti su prikazale scene autoputa koji izgledaju kao snježna apokalipsa. Tropski krajevi su definirani kao zone u kojima nema smrzavanja, a ne bada snijeg. Krave u snijegu u Turskoj. U Turskoj je više od metra snijega u 12 očima. To ti je isto kod globalnog zatopljenja. Znači ovako, e sad, kako se zove, znači to globalno zatopljenje na toliko razina ne postoji. Znači, s jedne strane, CO2 nije to što mu se pripisuje. S treće strane, ima ga malo i beznačajno. S treće strane, čovjekov doprinos je beznačajan. S četvrte strane, sunce se ignorira. S pete strane, zemlja se pouzdano i sigurno, vidimo to na svima svijetu, hladi. Ne može biti ono, joj snijeg je u Sahari, to je zbog globalnog zatopljenja, oni kažu, sad krećemo, rastopio se. Gdje nas to sve vodi i koja je agenda iza toga? Pa, to je zapravo... I da li će nam po tome početi naplaćivati neki sigurno? Gle. Ako što plaćaju, flaširaju vodu i tako dalje. Pa ja mislim da ovako, da je ta, znači transhumanizam kao ideja spajanja, integriranja čovjeka i stroja je jedna priča. Ali ako ti gledaš taj stroj kao računalo i kao algoritme i procedure i kao jedan održivi sustav koji unaprijed barata sa svim ulaznim i izlaznim podacima da bi stvorio jednaki ulaz i izlaz. Ali to nije život, život je otvoreni sustav. U životu uvijek dobijaš više nego što imaš. Mislim, a ne račun ostavljeno. Mislim, da, upravo to. I sad šta se događa? Kako se zove, postoje tri temeljna društvena stupa transhumanizma. Znači, kako transhumanizam, koji je po naravi kolektivistički, i to je jedna dublja filozofija u kojoj ne možemo sad ulaziti, to je 20 tema raznih se spajaju tu, koje, ako ih nisi proučavao, su ti tako zbunjujuće i uopće ne znaš kako bi ih integrirao.
Znači, taj transhumanizam ima tri društvena stupa društvene preobrazbe. Prvi su naravno ove tehnologije, ICT što se zovu, znači komunikacijsko-informacijska, to je hardware. Treći je bio transrodna ideologija zbog toga jer se radi na promjeni toga da zapravo se društvo prokreira ne nasumično kroz nasumično spajanje parova, nego dirigirano unisex, ajmo reći, znači nešto nalik matici, ali to sad nije bitno za ovu priču. Treći korak je globalno zatopljenje.